Pozdrav, ja sam novi inspektor Ivan. Na današnjem pregledu imam Ford Fiestu 1.5 2017. godina, spređenih 102.000 km. Vozilo dolazi na aluminijskim felgama i sa toniranim stražnjim staklima. Karoserija vozila je u vrlo dobrom stanju, nema nigdje vidljivih nikakvih većih oštećenja. Napomenuo bi samo oštećenje prednje desne felge. Napred vozilo ima svjetla za maglu. Karoserija je provjerena uređajem za mjerenje debljine laka. Sve do 150 mikrona je tvornički lak, preko 200 bi značilo da je vozilo bilo lakirano. Unutrašnjost vozila je u dobrom stanju, sjedala nisu poderana, niti vozačevo, niti suvozačevo. Kožni je volan, prednji podizači stakla su na strupu. Auto mirno radi, dobro se ponaša na cesti, manualni je mjenjač 5 brzina, ima klima uređaj. I ovdje dolje se nalazi USB priključak. Što se tiče stražnje klupe, također je u dobrom stanju. Vozilo nije nigdje oštećeno. Preklopna je stražnja klupa. IGP-k. U GP-ku se nalazi rezervni kotač pune dimenzije. Vozilo će već danas biti na Neostar platformi, možete zatražiti za njega probnu vožnju i doći ga pogledati i probati uživo. Na probnoj vožnji je neoinspektor koji s vama prođe cijelo vozilo. Neostar jamstvo na ovo vozilo je 6 mjeseci. Lijepi pozdrav i vidimo se na probnoj vožnji.